Pa ja sam neki dan govorio o toj temi, dakle taj proces konzultacija koji vodimo sa sindikatima u okviru državnih i javnih službi je, ja bih rekao, nastavak na visoku razinu međusobnog povjerenja i dijaloga koji smo uspostavili proteklih nekoliko godina. Podsjećam da su uredbe vlade o koeficijentima plaća ljudi u državnom i javnom sektoru de facto jednostrani akt vlade. Međutim, s obzirom na kompleksnost, sveobuhvatnost, značaj i sadržajni, ali i financijski velike reforme sustava plaća u državnim i javnim službama, mi smo odlučili provesti temeljiti proces konzultacija. Svi nadležni ministri cijelo vrijeme su u dijalogu sa čelnim ljudima sindikata u svojim sektorima. Mi smo, ja mislim, sutra u biti u dan kad će proći 14 dana, jer je to postalo, mislim, danas prije dva tjedna. I kada dobijemo povratne informacije od sindikata, razgovarat ćemo na razini vlade, imamo cijelu veljaču kao rok to kada se uredbe prema zakonu trebaju usvojiti i mi ćemo ih na vrijeme usvojiti. Ja se nadam na zadovoljstvo svih zaposlenika, svih različitih profesija. Dva načela su i dalje temeljna, više plaće svima i približno jednaka plaća za približno jednak rad, ne nužno u istom sektoru. Razumijemo sve osjetljivosti, razumijemo koliko je ovo delikatno. Sad i sama javnost shvaća zašto nijedna vlada prije nas nikad nije pustila uopće ovakav projekt pokušaja da nađemo jedan balans među različitim sektorima, da tu prašinu propisa, dodataka, koeficijenata, osnovica pokušamo svesti na nešto što je međusobno usporedivo i što je pravično. Dakle, ja vjerujem da svi naši partneri, a to su ljudi koji rade za državu i za javni sektor, razumiju da je ovo jedan napor in favore svih zaposlenika, da mi ne garantiramo da je taj nacrt potpuno perfektan i zato taj proces korekcija u normalnoj demokratskoj kulturi, konzultacija i služi. Sve ono što bude razumno, što bude logično, mi ćemo popraviti i nadam se donijeti na kraju uredbe sa kojima će najveća većina ljudi na koje se odnosi biti zadovoljna, a za proračun će to biti financijski održivo. Zato da ne bi prejudicirao u trenutku. Da li će biti nekih prosvjeda, ne znam. Biće, evo, već jedan za najavljen za petak. Sve je to u redu, ali to je normalno. Ovo su osjetljive stvari. Postoji te međusindikalne relacije, ko će se više boriti, ko je zadovoljniji, ko je malo manje zadovoljno. Ja dosta dobro poznam sve te čelnike sada i to razumijem, ali to je bio normalno demokratski proces. Vidjet ćemo. Mislim da znate da je do sada predviđeno 880 milijuna eura. Mi vodimo računa i o fiskalnom prostoru koji nam je na raspolaganju. Vi znate da je naša odluka odgovornog upravljanja javnim financijama bila najprije smanjivanje, ja bih rekao, kroničnog deficita koji bi država imala godinama, na uravnotežen proračun, pa u nekim trenucima i na proračunski višak, da smo izašli iz procedura prekomjernog proračunskog manjka, iz procedura prekomjernih makroekonomskih neravnoteža, upravo zbog takve odgovorne politike omogućili dizanje kreditnog rejtinga Hrvatske, dakle mi smo sada po sve tri agencije na najvišem stupnju povijesti investicijskog kreditnog rejtinga i to još sa pozitivnim izgledima i naravno sa svim ovim velikim financijskim polugama za koje smo se izborili, poput sredstava za obnovu Zagreba ili pak Banovine. Tako da mi se čini da ono što bude realno, to se ne mogu biti duplo sredstva, to nije realno, ali ako bude nekakvih potreba da se tu naprave neke korekcije, mi ćemo nastojati biti razumni i racionalni.